Kada ste prvi put osjetili da ste u krizi srednjih godina? Opalilo me kao grom iz vedra neba. Zemno ti mi posadu! Popij ovaj čaj, magar je jedno, a ja idem u kladion. Ćeš gora od onog mog brata. Aleš! Tira! Ko je ovaj momak? Što je? Viš ti je smiješno sam, a? Pa mora se malo promijeniti, razumiješ, mora se malo opustiti te živce, razumiješ me? Ne znam da bi ovo trebalo ti kažem, obeću sam Mirano da neću, ali otišao je da zatraži tvoju ruku. Mislim da te zapravo... Kriza izbliza. Kriza srednjih godina. Nedjeljom na televiziji Vijesti.